Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Točno je 9 sati i vrijeme je za još jednog gosta dana ovog jutra u studiju Trend Radija. Imamo Davora Boljkovca, načelnika postaje prometne policije u Karlovcu. Dobro vam jutro. Dobro jutro vama i vašim slušateljima. I gledateljima, gledat će nas večeras, čisto da znate ono da imate i tu informaciju. Mi smo se okupili ovdje danas, pa možemo krenuti redom. Prošlog vikenda pomaknuli smo sat, spavamo sat vremena manje nego što smo spavali do sada, ali to je utjecalo i na naše limene ljubimce, odnosno automobile, jer tu ima propisa, odnosno ne moramo više voziti sa upaljenim kratkim svjetlima, ili tako? Tako je, da. Manje obaveza za vozača, znači podsjetnik samo sa prelaskom na računanje vremena. Prestala je zakonska obaveza uporabe svjetala tijekom dnevnog svjetla. Jasno, svjetla se upotrebljavaju, znači ostaje zakonska uporaba od prvog sumraka do potpunog svanuća i to u kategoriji osobnih vozila, teretnih vozila, dok za kategoriju biciklista i mopeda ostaju obaveze uporabe svjetala tijekom cijele godine. Dolazi nam vrlo brzo i 15.4. kada zakonski mijenjamo gume sa zimskih na ljetne, pa koji su propisi tu? Tako je, bez obzira na ljepše vrijeme koje je došlo, znači odluka koja je na snazi od 15.11. ostaje na snazi do 15. travnja ove godine, a to je obvezna uporaba zimske opreme na zimskim dionicama javnih cesta u Republici Hrvatskoj. Samo da podsjetnik, znači za naše slušatelje i gledatelje, da su zimske dionice koje su označene na našem području najvažnije, to je autocesta A1 od naplatne kućice u Lučkom pa sve do znači poslije Brinja, odnosno čvor Maslenica, i autocesta A6, znači ova dionica naša čvor Bosiljevo 2 delnice Rijeka. Od važnijih državnih cesta tu možemo napomenuti, znači D3, znači ova državna cesta prema Rijeci i državna cesta D23 koja počinje, znači zimska dionica tamo od Josipdola prema Senju. S obzirom da je još nekakvih koliko 17-18 dana vrijede ove zimske gume, znamo koji su propisi ukoliko se s ljetnih guma ne prebacimo na zimske, a koji su propisi ukoliko zimske gume ne zamijenimo ljetnim gumama nakon 15.4. Pa da, u pravilu ostaje, znači nema nekakve posebne zakonske zabrane korištenja zimskih guma tijekom cijele godine, međutim nije uporno zbog samih temperatura, puno bolja svojstva daju ljetne gume koje su predviđene za taj vremenski period, znači i ljetne mjesece, zbog svojih samih osobnih karakteristika i performansa koje pružaju za sigurnost cestovnog prometa. Što se tiče zimskih dionica, samo da podsjetimo naše slušatelje, još uvijek je na snazi, znači ona odluka za vozila do najveće dopuštene mase do 3500 kg, obvezna uporaba, odnosno obvezna zimska oprema je sve 4 zimske gume ili 4 ljetne gume minimalnog profila 4 mm i obvezni lanci za snijeg pripravni za postavljanje. Sa dolaskom ljepšeg vremena u prometu imamo i sve veći broj biciklista i motociklista. Kakve su tu kazne i propisi? Da, dolaskom proljetnih mjeseci, znači budi se, da tako kažemo, ta kategorija sudionika u prometu, pješaci, biciklisti, motociklisti, mopedisti postaju ona interesantna skupina koja sudjeluje u prometu i koja se sa tim dolaskom ljepšeg vremena njihov broj se povećava. Jasno, to nam je najugroženija skupina u prometu, poglavito pješaci, motociklisti, pa i biciklisti na kraju krajeva. Zašto? Kod prometnih nesreća u kojima sudjeluju isti, redovito su tu prisutne ozljede, rijetko materijalna šteta, a u većini slučajeva dolazi, odnosno u manjem broju slučajeva dolazi do stradavanja istih. Hoćemo li jedanput za sva vremena riješiti ovaj dio sa prelaskom preko pješačkog prelaza, barem što se tiče biciklista, kada moraju sići s bicikla, a kada ne moraju i ko treba koga propustiti, vozač biciklistu ili biciklist vozača? Da, tu uvijek postoji dvojba, pogotovo kod kategorije biciklista koji se služe tim rekreativno, odnosno za svoje potrebe tijekom cijele godine.
Da podsjetimo naše slušatelje i gledatelje, biciklo je vozilo. Za njega vrijede pravila ko i za sva druga vozila, uz iznimku, znači obvezne korištenja prometnih površina koje su namijenjene za odvijanje istih, a to su biciklističke staze, biciklističke trake. U nedostatku te cestovne infrastrukture, znači biciklisti se kreću uz desni ruk kolnika u smjeru svog kretanja, to im je zakonska obaveza i za to postoji propisana i novčana kazna. U prvim ovim mjesecima prilagodbe koji traju istina jako kratko, provodimo niz preventivnih akcija što se tiče upozoravanja i privikavanja istih na samo sudjelovanje u prometu. Uh-huh. Dakle, ali niste mi odgovorili na pitanje. Dakle, ukoliko nema one crvene trake preko pješačkog prelaza, to znači da bi biciklist trebao sići iz bicikla i prevesti svoj bicikl preko pješačkog. U svakom slučaju, ispred pješačkog prelaza dozvoljeno je prometovanje bicikla samo ako time ne ometaju promet. Kod uključivanja na sam pješački prelaz vozač bicikla mora voditi računa, znači, o sudionicima u prometu, o vozilima koji su prisutni na prometu. Ne bi se smjeli voziti preko pješačkog prijelaza, u takvim slučajima, znači, ne pribjegavamo striktnom primjenjivanju kaznenih odredbi, više onom preventivnom dijelu upozoravanja istih, čisto radi njihove sigurnosti. Idemo na kratku pauzu pa se vraćamo brzo. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Evo nas natrag u Gostu dana uz Davora Boljkovca, načelnika postaje prometne policije u Karlovcu. Razgovaramo o nadolazećem 15.4. i o trenutnim važećim, još uvijek bez obzira na vremenske prilike, propisima, odnosno zimskim gumama koje još uvijek obavezno morate imati na svojim vozilima. Također, sa dolaskom sve ljepšeg i ljepšeg vremena, sve veći je broj biciklista, motociklista, mopeda i pješaka na našim prometnicama, što su već svima dobro znane ugrožene skupine upravo ako govorimo o prometu. Odnos pješaka i biciklista, razgovarali smo malo i u pauzi o tome, čini se kako ipak građani nisu dovoljno informirani da policija provodi akcije o tome da se biciklisti voze po stazama koje su namijenjene isključivo pješacima, dakle na dijelovima gdje bi se biciklisti trebali voziti cestom, a ne pješačkim zonama, i ta koordinacija osoba s invaliditetom i biciklista. Spomenuli ste u pauzi kako provodite nekoliko akcija u ovom ljepšem periodu godine, dakle što se tiče vremena, gdje sankcionirate upravo bicikliste koji se nepropisno voze na nepropisnim stazama u našem gradu i županiji. Koliko takvih otprilike ste sankcionirali recimo u prošloj godini? Što se tiče, znači, redovnih akcija koje provodimo, ne samo ne provodimo, znači, mjere prema toj kategoriji sudionika u prometu samo tijekom akcije, provodimo i u redovnom nadzoru prometa. Znači, prilikom uočavanja naši policijski službenici na prometnicama koje pokriva naša policijska postaja redovito, znači, uočavaju prekršaje ne samo od vozača osobnih teretnih automobila i svega ostalog, nego i od skupine što se tiče pješaka, biciklista, na kraju krajeva mopedista i motociklista. Nedovoljna je, znači, educiranost samih vozača bicikla. Ono što je važno napomenuti je to da je, kao što sam već rekao, biciklo vozilo. Vozač bicikla ima obavezu korištenja, znači, cestovne infrastrukture, odnosno biciklističkih staza, biciklističkih traka koji su namijenjeni isključivo za njihovo kretanje. Na dijelovima i mjestima gdje nema izvedene te cestovne infrastrukture, znači, biciklista se mora kretati uz desni rub kolnika te ulice u smjeru svog kretanja. Što se tiče samih sankcija koje smo u prošloj godini poduzeli prema toj kategoriji sudionika u prometu, da tako kažemo, veći broj je mjera pisanog upozorenja, čisto da bi se skrenulo, da ne bi pribjegavali odmah represivnom dijelu.
jer naše akcije su prije svega preventivnog karaktera, a tek onda onaj iza toga dolazi represivni dio. Brojka nekakvih sankcioniranih biciklista se kreće od nekakvih 100 i nešto pa nadalje. Kolike su kazne? Godine. Pa kazne su, da tako kažemo, spadaju u minimalni iznose. To su nekakve iznosi od 300 kuna za većinu prekršaja koja čini takva vozači tih kategorija u prometu. Što se tiče samih biciklističkih staza, koja je pokrivenost u gradu Karlovcu? Pa što se tiče središta samog centra našeg grada, možemo reći da imamo izgrađenu infrastrukturu što se tiče te kategorije vozila. Međutim, svjesni smo i sami da ona nije dovoljna. I mi kao policija, jedinica lokalne samouprave poduzima dodatne napore u cilju prilagođavanja, znači cestovne infrastrukture toj kategoriji vozila, odnosno sudionika u prometu. Nastavit ćemo sa navedenim aktivnostima i dalje, kažem, u suradnji sa lokalnom samoupravom, pa i na kraju krajeva i putem Županijskog vijeća za sigurnost cestovnog prometa. Ajmo sada sa biciklista na pješake. Znam da se nismo dogovorili da ću vas ovo pitati, ali moram vas to pitati. Potez Drežnika prema Hrnestiću ima jedan veliki dio gdje uopće nema pješačke zone. To je ipak jedno naselje veliko koje pripada gradu Karlovcu. Kada će se riješiti taj dio da djeca ne moraju hodati po cesti da bi išli kući i škole? Da. Znamo za taj problem i kao što sam već rekao, taj problem je na razmatranju sa jedinicom lokalne samouprave, znači obzirom da se prometnica nalazi u njihovoj ingerenciji. Što se tiče samo sigurnosti sudionika u prometu, to nam je ono na prvom mjestu i najbitnije. Ja se nadam da će u što skorem vremenu i taj dio. Tamo imamo mali problem što se tiče nasipa rijeke Kupe i same blizine kuća, znači u blizini prometnice. Međutim, u vremenu, znači, odlaska i dolaska djece, mada se ona većinom prevoze i autobusima, ali onaj dio, manji dio koji se kreće pješice, pogotovo u ovom ljepšem vremenu, naši policijski službenici vode i o tome računa, znači pokrivaju taj potez prvenstveno radi njihove sigurnosti. Evo, hvala vam na tom odgovoru. Nadamo se ipak da će se što prije nešto pomaknuti po tom pitanju, jer to je doista veliki problem. Dolazi nam turistička sezona, počinje nam ljeto, najveći broj vozila prolazi kroz Hrvatsku upravo u tom periodu godine. Policijska uprava Karlovačka pod sobom ima i neke frekventne dijelove cesta kojima prolazi veliki broj turista, dakle stranaca. Koji su to dijelovi cesta i na što biste posebno upozorili? Pa, znači da, očekuje nas uskoro naša redovita ljetna akcija Tours 2018. godine. Jasno, Karlovac zbog svog zemljopisnog položaja raskrižje putova sjevera i juga i istoka i zapada, tako da su nam u tim vršnim opterećenjima, počevši već od prvih praznika, 1. svibnja pa nadalje, čak do kraja 9. mjeseca, obzirom da se turistička sezona produžuje svake godine, vršne opterećenja, jasno, najopterećenje je autocesta A1, gdje je priliv vozila jako velik. I u tim dijelovima, znači, tu posebno vodimo računa prije svega o protočnosti prometa. Nastavljamo, znači, sa autocestom A6, odnosno autocestom prema Rijeci, i ovaj dio, znači, što se tiče državnih cesta, državna cesta broj 1 nam je također najopterećenija u tim vršnim opterećenjima ljetnim mjeseci. Idemo još jednu kratku pauzu pa se vraćamo natrag u emisiju. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Evo nas u trećem dijelu emisije Gost dana uz načelnika postaje prometne policije Karlovca Davora Boljkovca. Dotaknuli smo se i pješaka i biciklista i jedino što nismo, motorista, oni su ipak isto ugrožena skupina. Što je sa prestizanjem sa krive strane vozila ako je auto u pitanju, a s druge strane motora, ako motor prestiže auto? Da. A nema policajca da to vidi?
Jel smije vozač onda izaći van iz auta pa reći, dobro, šta ti je? Pa to ne bi bilo u duhu onog fair odnosa i kulturnog ponašanja u prometu. Na i za to možete dobiti kaznu isto, samo da vam kažem, dobro? Da, tako je. Znači, taj dio spada, velim, svakom vozaču ostaje na savjesti. Znači, i vozač i motocikla i mopeda moraju se pridržavati onih osnovnih propisa koje vrijedi i za osobna vozila. Samo njihovo sudjelovanje u prometnim nesrećama nije u nekoj kategoriji zastupljeno velikom postotku. Međutim, taj se postotak kreće nekakvih 1,7 na ukupan broj prometnih nesreća koje se dešavaju tijekom cijele godine. Međutim, prilikom tih nesreća redovito dolazi ili do ozljeđivanja ili ne daj, mislim ono na kraju krajeva i do najtežih posljedica, a to je smrtna posljedica. Možemo se jedino izraziti zadovoljstvo što u ovom dijelu 2017. godine znatnije smo pridonijeli, odnosno statistički gledano, pao je broj poginulih osoba na svega jednu osobu i ta jedna osoba je previše što se tiče smrtnog stradavanja. Međutim, 2016. godine u svakoj kategoriji od pješaka, biciklista i motociklista imali smo po jednu smrtno stradalu osobu, tako da i ovim putem pozivamo motocikliste, pogotovo u ovom prvim danima prilagodbe na svoje vozilo, na asfaltnu podlogu i sve ostalo, da se ponašaju u skladu sa zakonskim propisima. Sad kad ste već dotaknuli se statistike, ali možemo čuti kakva je statistika za 2017. godinu, dakle koliko je bilo prometnih nesreća i u kojim periodima godine ih je bilo najviše? Tijekom 2017. godine na našem postavnom području evidentirano je 585 prometnih nesreća. Govorim samo o onim evidentiranim prometnim nesrećama, jasno uz taj broj postoji ona tamna brojka za koje policija ili ne zna, znači za koje su sudionici u prometu postekli dogovor putem europskog izvješća o prometnoj nesreći. Udjel od tih 585 prometnih nesreća u prošloj godini, evo za pješake, znači oni su sudjelovali 22 prometne nesreće, biciklisti u 20, a motociklisti i vozači mopeda u 27 prometnih nesreća, kao što sam već rekao. Imamo zabilježeno prošle godine samo jednu stradalu osobu u kategoriji biciklista. Taj udjel se kreće od nekakvih 0,5% na ukupan broj prometnih nesreća pa do 2,2% ukupnog broja. Smanjuje li se broj prometnih nesreća? Da, u odnosu na 2016. znači kad smo bilježili u toj kategoriji nekakvih 5 do 6 pa i 7%, po ovom postotku iznesenom koji je vidljivo je, statistički je vidljivo da se smanjuje broj tih prometnih nesreća. Ono što se već godinama radi i kampanja na kojoj se radi iz godine u godinu i nikako da se stane s njom, jer očito još uvijek ima razloga, je konzumiranje alkohola za volanom. Ima li tu kakvih pomaka? Da. To je onaj dio najopasniji, znači spada u najteži oblik prekršaja koji čini vozači u prometu, upravljanje vozilom pod utjecajem alkohola. Postaje prometne policije Karlovska, kao i sve druge postaje na području naše županije, provode gotovo mjesečno redovite mjesečne akcije nadzora alkoholiziranosti vozača u prometu i upravo tim najavama akcija tih, da vozači znaju da ćemo biti prisutni na našim prometnicama u većem broju nego inače i da ćemo aktivno sudjelovati u provođenju alkotestiranja i svega ostalog, na kraju krajeva i test na opojne droge, pridonosi smanjenju, znači, tih uočenih prekršaja vožnje pod utjecajem alkohola. Međutim, na našem postavljenom području i dalje je ta brojka godišnje prisutna u znatno velikoj mjeri. Mijenja li se nešto u samoj prometnoj policiji? Vrlo često na besplatni broj radija ovdje, odnosno etera samog, dolaze i prijave policajca. Eto, ne smije se svašta fotografirati, ali svašta se čuje. Od toga da policija stoji na autobusnim stajalištima, do toga da iz suprotnog smjera zaustavljaju vozila preko, da bi vozilo prošlo preko pune crte. Imate li informacije o tome?
Pa imamo informaciju što se tiče toga, ali moram napomenuti da isto tako pošto educiramo i same sudionike u prometu, mi gotovo redovito na redovnim otpremama službe pa i mjesečnim sastancima i sve ostalo educiramo i naše policijske službenike o pravilima ponašanja i svega ostalog. Jasno, policijskim službenicima dana je neka zakonska mogućnost korištenja nekakvih pogodnosti prilikom obavljanja službenih zadaća koje nemaju ostali sudionici u prometu. Međutim, to je sve u cilju, znači, redovnog nadzora u prometu. Naš osnovni cilj prilikom nadzora prometom je neugrožavanje drugih sudionika u prometu i uočavanje onih najtežih prekršaja. Na kraju krajeva, tek na kraju kao ona mjera koju na kraju poduzimamo je sankcioniranje tih lakših prekršaja u prometu. Imate 48 prometnih policajaca, odnosno s upravom tu negdje, sad na 48, jel? Pa tu okvirna brojka popunjenosti policijske postaje na toj razini. To je jako mali broj, imali ste nedavno dane otvorenih vrata, pa koliko žena imate koje su prometni policajci i postoji li zainteresiranost mladih ljudi upravo za ovu profesiju? Pa nadam se da će naše aktivnosti koje su provedene ovog tjedna, znači dani otvorenih vrata gdje su znači osobe u srednjoškolskoj dobi upoznate sa zanimanjem policajac, sve ono što donosi to zanimanje, na neki način smo pokušali približiti mladim ljudima zanimljivost tog zanimanja i da se upišu, odnosno da nastave svoju radni vijek i karijeru u našoj struci. Na našim danima, naše dane otvorenih vrata posjetila je predsjednica Republike Hrvatske kao i naš ministar, što nas posebno raduje, što je dodatno, znači, pridonijelo našoj kampanji i svemu ostalom zainteresiranosti za taj dio, taj vid promocije. Koliko žena imate? Pa imamo za sada 4 policajke. Dobro, i znači 40 i nešto muškaraca. Da. Kako to da žene nisu toliko zainteresirane za ovo zanimanje, s obzirom da svi dok smo mali želimo biti vatrogasci, policajci, dobro priznajem, pjevačice, glumice, balerine i tako to, ali ovo su ipak onako zanimanja koja su tražena kod djece. Što se dogodi onda u tim mladim danima? Pa ne bi ja baš rekao da su žene nezainteresiranije. Jasno, u većoj mjeri moramo priznati, to je, znači, sve prisutno je da je zastupljeni muški spol. Međutim, ako bi gledali kompletan postotak u policijskoj upravi Karlovačkoj, imamo znatan broj policijskih službenica koje obavljaju poslove policije u bilo kojem rodu. Dobro, ok. Evo, neću više ništa reći, sad sam ga već naljutila na kraju ove emisije. Došli smo do samog kraja, upozorili smo na sve. Jesmo li možda nešto zaboravili reći? Mislim da nismo. Ili? Pa možda samo da najavim, znači, ono što nas očekuje tijekom mjeseca travnja, to je međunarodna biciklistička utrka koja, znači, u našem gradu će biti prisutna 18. travnja. Radi se o međunarodnoj biciklističkoj utrci Tour of Croatia, druga etapa koja se vodi, odnosno koja je polazište naš grad Karlovac, odnosno na dionici Karlovac-Zadar. I nadamo se, znači, da će i taj vid aktivnosti biciklizma pridonijeti, znači, u kulturi vožnje biciklom, a na kraju krajeva i turistički promovirati sam naš kraj. Načelniče Boljkovac, hvala vam puno. Hvala vama.